Evo, zahvaljujem se Ivanu. Prije svega da se zajedno najsrdačnije pozdravljam našem današnjem druženju, naravno uz vaša pitanja. Ja bih se osvrnuo na dva detalja, prvo je stanje u tržištu rada. Dakle, veliko mi zadovoljstvo predstaviti rezultate koje i podatke koje posljednje vrijeme, posljednje mjesec dana je bilo na strani Hrvatskog zavoda za mirovinsko osiguranje. Dakle, u odnosu na travanj 2016. godine, u ovom trenutku imamo 26.000 više osiguranika, dakle 26.000 više zaposlenih osoba u Republici Hrvatskoj. Ono što isto tako veseli jeste činjenica da u odnosu na travanj 2015. godine ta brojka se penje na 53.000, dakle u ovom trenutku imamo minimum 475.000 osiguranika u Hrvatskog zavoda za mirovinsko osiguranje. Ono što bih pridodao ovoj brojci jeste činjenica da je 1990. godine, broj nezaposlenih osoba u Republici Hrvatskoj je pao ispod 200.000, on je bio 195.917 osoba. Isto tako, u ovom trenutku na Hrvatskom zavodu za zapošljavanje objavljeno je preko 20.000, odnosno konkretno 20.060 slobodnih radnih mjesta. Posebno veseli činjenica da je u posljednjih godinu dana preko 5.500 ljudi našao posao u prerađivačkoj industriji. Isto tako veseli činjenica da je broj zaposlenih u okviru sektora turizma, dakle turizam i ugostiteljstvo, povećan preko 6.000. A ovo povećanje od 26.000 zaposlenih se dogodilo unatoč činjenici da je u javnoj upravi u prosjeku godinu dana imamo smanjenje broja zaposlenih za preko 5.000 osoba. To je definitivno dokaz, odnosno signal da Republika Hrvatska i hrvatsko gospodarstvo ide u jednom vrlo pozitivnom smjeru, osim činjenice da je došlo do stabilizacije javnih financija. Tu ću svakako još jednom iskoristiti priliku i zahvaliti se našem ministru Mariću. Gospodarski trendovi i na kraju krajeva pokazatelji sa tržišta rada govore u prilog tezi da ćemo ovu godinu završiti sa jako dobrim rezultatima. Drugi moment na koji bi se osvrnuo tiče se mirovinskog sustava, odnosno, ja bih rekao, onog što se u posljednjih nekoliko dana vrlo često provlačilo kroz medije, to je bilo pitanje, odnosno to je pitanje isplata za ostatak, odnosno duga na Hrvatskog vijeća obrane. Ja bih hrvatsku javnost i vas ovdje okupljene podsjetio na činjenicu da je 1.7.2006. godine između Republike Hrvatske i Republike Bosne i Hercegovine sklopljen ugovor o suradnji na području prava stradalnika rata u Bosni i Hercegovini koji su bili pripadnici Hrvatskog vijeća obrane i članova njihovih obitelji. Temeljem tog ugovora od 1.1.2007. godine tim stradalnicima rata i članova njihovih obitelji iz Hrvatskog vijeća obrane, a njih je 6.815, Republika Hrvatska dužna isplaćivati određene iznose. Ono što valja naglasiti jeste sljedeće. Vlada Republike Hrvatske, dakle vlada gospodina Oreškovića, na svojoj sjednici 12. listopada 2016. godine donijela je odluku o namjeni korištenja sredstava ostvarenih od povrata imovina u postupku preračuna mirovina primjenom međunarodnih ugovora o socijalnom osiguranju s državama nastalim na području bivše Jugoslavije. Dakle, koja je ideja bila te odluke? Ideja te odluke je bila da se tako prikupljena sredstva upravo iskoriste za povrat duga umirovljenicima Hrvatskog vijeća obrane. Ono što svakako valja naglasiti jeste činjenica da je 7. travnja ove godine Hrvatski zavod za mirovinsko osiguranje, budući je prikupio dovoljnu količinu sredstava, najavio u svibnju ove godine isplatu tih sredstava za 2007. godinu, pri čemu govorimo o iznosu od oko 80 milijuna kuna. Ta sredstva su prikupljena i općenje Hrvatskog zavoda za mirovinsko osiguranje prije nekoliko dana najavilo da će to isplatiti tih sredstava na račune pripadnika Hrvatskog vijeća obrane, to su tih umirovljenika doći tijekom ovog tjedna. Toliko o okolnostima koje su uslijedile, odnosno koje su prethodile ove cijele situacije. Temeljem svega ovog što sam rekao, svakako bih volio naglasiti činjenicu da je bilo kakva insinuacija o kaznenoj odgovornosti predsjednika vlade Republike Hrvatske gospodina Plenkovića, odnosno ministara i bilo koje od osoba iz vlade Republike Hrvatske potpuno neosnovana. Evo za početak, hrvatski mirovinski sustav se punim dijelom iz proračuna jer nedostaje novca u fondovima.
vi kažete da stižu uplate iz fondova iz regije, odnosno iz fondova iz bivše Jugoslavije, znači iz Srbije, Bosne, Hercegovine, Slovenije, Makedonije i Crne Gore. Hoćete kazati da taj novac, da će ti fondovi plaćati mirovine Hrvatskom vijeću obrane, mislim tako dobro shvatio? Vi ste to shvatili na svoj način, međutim ja mogu pojasniti. Dakle, u svakom trenutku u Republici Hrvatskoj se isplaćuju mirovine osobama koje su radile na području bivših republika Savezne socijalističke federativne republike Jugoslavije i budući su oni dio svog života, odnosno dio svog radnog vijeka provodili u tim republikama, uplaćivali su sredstva i u tim republikama u tzv. Njihove mirovinske fondove, bilo da je riječ o Republici Srbiji, Republici Crne Gore, Republici Bosne i Hercegovine, Republici Makedonije itd. itd. Temeljem međudržavnih ugovora o socijalnom osiguranju, te republike, odnosno njihovi mirovinski fondovi, kako ih sve zovu, u to u ovom trenutku isto ne mogu ulaziti jer nemam točnu informaciju, plaćaju određene iznose sredstava onoj zemlji u kojoj osoba prima svoju mirovinu. Dakle, u tom kontekstu ova sredstva nemaju veze s proračunom Republike Hrvatske, jel? U tom kontekstu Republika Hrvatska je odlukom vlade, kao što sam rekao gospodinu Oreškoviću, od 12. listopada 2016. godine, odlučila prije svega isplatiti dug koji postoji prema pripadnicima Hrvatskog vijeća obrane i postoji od 1.1.2007. godine i namijeniti ta sredstva izravno za uplatu doprinosa. Ali zar se taj novac već ne troši na one koji mirovine primaju u Hrvatskoj, a radili su u nekoj od drugih republika? To je točno. Znači, ne možete dva put potrošiti isti novac? Ja mislim da jednostavno idete u krivom smjeru. Dakle, da se vratim na početak, sredstva za mirovine u Republici Hrvatskoj kreiraju se prije svega temeljem uplata u prvi stup, a ostatak sredstava za isplate mirovine u Republici Hrvatskoj kreira se iz državnog proračuna. Znate i sami da uplate u prvi stup iznose nešto više od 30 milijardi kuna. Deficit koji postoji u mirovinskom sustavu od nekih 5,5-6 milijardi kuna, kako koje godine, ovisno prije svega u broju osiguranika, se kreira, odnosno se namiruje iz državnog proračuna. Što se tiče sredstava koje dolaze iz inozemstva, tu nije riječ o prevelikim sredstvima, one isto tako idu na račun Hrvatskog zavoda za mirovinsko osiguranje. I u tom kontekstu ta sredstva se u ovom odlukom koriste za isplatu duga koji je nastao prije 10 godina. A ovaj ostatak za ove koji primaju već mirovine ćete nadoknaditi? Dakle, imate tri izvora sredstava, uplate iz inozemstva, ali dominantno uplate iz prvog stupa, odnosno proračun Republike Hrvatske, i sva ta sredstva se koriste za isplate svih mirovina koje u Republici Hrvatskoj se isplaćuju. Vidite dakle da početak isplate nema nikakve veze sa zahtjevima gospodina Krstića. Dakle, kao što sam rekao i mogu ponoviti još jednom, odluka vlade Republike Hrvatske donesena je 12. listopada 2016. godine u toj isplati. Isto tako, na stranicama Hrvatskog zavoda za mirovinsko osiguranje možete provjeriti datum objave, do njega je došlo 7. travnja, prema kojem se najavila isplata duga za 2007. godinu, temeljem prikupljenih sredstava. I isto tako i ova zadnja objava je zapravo naša intencija da se sredstva isplate nemaju veze sa ovim. Može samo pitanje zašto onda general Bastanić to zahtijeva od vlade? Ja ovdje ne mogu ulaziti u motive gospodina Bastanića, ja vam jednostavno iznio sam njegovske događaje koje možete provjeriti bilo gdje kad odluke vlade Republike Hrvatske, kao što sami znate, prisutne su, odnosno moguće provjeriti na internetu, isto tako ovdje u Hrvatskom zavodu za mirovinsko osiguranje. U tom kontekstu, dakle, sredstva je vrlo jasno. U ovome jeste li... Pardon. Do kada će se isplaćivati te mirovine? Dakle, kao što sam vam rekao, mirovine se isplaćuju kontinuirano od 2007. godine. Dakle, temeljem ugovora između vlade Republike Hrvatske i vlade Bosne i Hercegovine, te mirovine se isplaćuju od 2007. godine. Međutim, rješavanje zahtjeva za te mirovine trajalo neko vrijeme. Sad govorimo o prošlim vremenima, uistinu ne znam sve detalje i događaja. Međutim, ono što je evidentno jeste činjenica da su najveća dugovanja generirana tijekom 2007. godine, dakle na samom početku primjene tog sporazuma, odnosno 2008. godine. Kako vrijeme ide dalje, ta dugovanja su iz godine u godinu sve manje. Ona ukupno iznose oko 200 milijuna kuna. Dakle, ovom prvom isplatom, odnosno uplatom, na račune bit će sanirana 2007. godina. Mi vjerujemo da će iznos prikupljenih sredstava
sredstava u narednom razdobu propustiti da već u sljedećih godinu i pol ili dvije dana saniramo sve dugove koje prema ovoj skupini postoje i na taj način ćemo završiti prije svega isplatu dugovanja. Te mirovine kontinuirano idu neovisno o ovim okolnostima. Kristina. Ima li Vlada Republike Hrvatske namjeru da izjednačiti mirovine pripadnika HVO-a i HVO-a? Ja za tu ideju nisam čuo. Ovih 6815 osoba, to su isključivo pripadnici bivših HVO-a. Dakle, ne govorimo o civilnim žrtvama rata u BiH. Dakle, govorimo o kategoriji koja je ovdje navedena, dakle, riječ je prije svega pripadnicima Hrvatskog vijeća obrane, odnosno članovima njihovih obitelji. Vaš prethodnik je upozorio u jednom razgovoru da se tu može postaviti pitanje vještačenja njihovog invaliditeta. Pitanje vještačenja invaliditeta tih osoba je uistinu pitanje koje se treba postaviti samo prema institucijama, odnosno meritornosti tog vještačenja, pretpostavljam da se o tome radi. Gospodine Milovan je pitanje koje treba postavljati prije svega prema institucijama koje to vještačenje radi. Na našem konkretnom slučaju to će to biti zavod za vještačenje. Ima još pitanja, kolegice i kolege? Hoće li naš mirovinski sustav biti održiv, s obzirom da je najavljeno da od 2022. godine za umirovljenike koji tada idu u mirovinu se ukida zaštitni dodatak od 27% na mirovinu? Znači to da će hrvatska mirovina biti manja? Evo ja ću zahvaliti, iako tema našeg današnjeg razgovora nije bila, odnosno nije treba biti posvećena tom pitanju, ali već sam se jučer osvrnuo na tu temu u hrvatskim medijima, ponovit ću i danas. Prve osobe, dakle, kao što i sami znate, hrvatski mirovinski sustav je ulaskom u svoju novu reformsko razdoblje 2002. godine, cijela kohorta ili cjelokupna populacija u Hrvatskoj bila podijeljena u tri skupine, osobe starije od 50 godina, osobe između 40 i 50 godina i osobe mlađe od 40 godina. Osobe starije od 50 godina ušle su tzv. Prvi stup, odnosno ostale su u prvom stupu. Budući je u međuvremenu bila mijenjena formula izračuna mirovina, prije svega i metodologija, u jednom trenutku se uočilo da bi novi umirovljenici tijekom tog inicijalnog razdoblja imali 27% manje mirovina od osoba koje su mirovine išle primjerice prije godinu dana. I upravo zbog toga tadašnja vlada Republike Hrvatske donijela odluku o dodatku 27%. I za taj dio umirovljenika problem je, recimo to tako, bio riješen. Drugi dio populacije, osobe između 40 i 50 godina, kao što znate i sami u trenutku ulaska u novi mirovinski sustav, odnosno novi sustav mirovinskog osiguranja, mogu se birati da li ostati u prvom stupu ili ići u kombinirani sustav prvog i drugog stupa. Za dio tih osoba u konačnici se ispostavilo da je njihov ulazak u kombinirani mirovinski sustav, odnosno kombiniranu shemu mirovinskog osiguranja, kako kažem ispravno, da je bio pogrešna odluka jer su njihove mirovine bile manje od njihovih kolega koje su primjerice imali isti broj godina, imali isti broj godina radnog staža, a ostale su u prvom stupu. I Vlada Republike Hrvatske i tim osobama dopustila da uđu u prvi stup, odnosno da napuste dvostupni sustav, uđu u prvi stup. Za njih je problem riješen na taj način. 2019. godine nastupa razdoblje u kojem će u mirovinu prvi puta ići osobe koje su u tom trenutku, dakle 2002. godine, bile mlađe od 40 godina. I to riječ je u pravilu o ženama koje idu u prijevremenu mirovinu. Ono što govore naše projekcije da će 2019. godine u Republici Hrvatskoj biti negdje oko 400 takvih osoba, s tim da se broj tih osoba iz godine u godinu povećava. Onog trenutka kada one odlaze u mirovinu iz dostupnog sustava, budući jednostavno mi nemamo dovoljno dugo razdoblje uplate u drugi stup, odnosno uplate u kombiniranu shemu mirovinskog osiguranja, ispostavlja se da je ovakav sustav kao takav da bi bio neoptimalan. To je uistinu prava riječ, zato što u jako dugom roku, dakle negdje krajem sljedećeg desetljeća, mirovine iz kombiniranog sustava će biti jednake ili veće nego što bi bile mirovine iz prvog stupa. Dakle, Republika Hrvatska, odnosno naš mirovinski sustav, ulazi u jedan, recimo to tako, procjep između veličine kombiniranih mirovina i ono što bi osoba imala da je bila u prvom stupu i da se nastavlja njezina sama uplata u prvi stup. Koliko iznosi ta razlika? To ovisi prije svega o visini plaće te osobe, to ovisi isto tako i o godinama, odnosno broj godina uplata u drugi stup. Dakle, apsolutno nije isto hoće li osoba ići u mirovinu 2019. ili 2022. godine ili 2025. godine. Ono što svakako želim naglasiti ovdje u ovom trenutku, dopustili ste mi jedan možda i podobni uvod, što mislim da je bio potreban, jeste sljedeće.
Mi smo u našem nacionalnom programu reformi, pardon, u nacionalnom planu konvergencije, mi smo stavili rečenicu u kojoj je ispisano da u narednom razdoblju, odnosno u budućnosti, neće dolaziti do tog dodatka 27%. I neće. Zbog čega je to dobro? Zbog toga što niti gotovo, niti za jednu osobu taj dodatak neće morati iznositi 27%. Isto tako, procjene koje su rađene prije nekoliko godina su bile procjene statične naravi. Oni nisu uzimali u obzir činjenicu da prije odlaska ovih osoba u mirovinu, dakle, govorimo o 400-tinjak osoba, odnosno 400-tinjak žena u Republici Hrvatskoj, da one u drugi stup mirovinskog osiguranja uplaćuju i kapitaliziraju svoju štednju i tijekom 2017. i tijekom 2019. godine. Dakle, naglašavam činjenicu, prva takva osoba u mirovinu ide prvo 2019. Ovisno o uplatama, ovisno o prinosima u ovom narednom razdoblju, ali isto tako i nakon toga, ovisit će i ta razlika između mirovine koja je kapitalizirana kroz drugi stup i pridodana na prvom stupu i nekadašnji mirovine iz prvog stupa. Ona će iz godine u godinu, iz mjeseca u mjesec, da budemo konkretni, biti sve manje i manje. Ono što svakako želim naglasiti ovdje je da Republika Hrvatska, odnosno Ministarstvo rada i mirovinskog sustava, ima godinu i pol dana da zakonski pristupi rješenjem ove situacije, odnosno da pristupimo izmjenama zakonodavnog okvira. Mi ćemo to učiniti u narednom razdoblju. Ono što svakako želim poručiti hrvatskoj javnosti isto tako jeste da ni jedna osoba koja odlazi u mirovinu nakon 2019. godine neće biti zakinuta. Dakle, njihove mirovine neće biti umanjene u odnosu na mirovine trenutnih mirovina. Samo da vam kratko predstavim o kakvim mi projekcijama, odnosno o kojim iznosima govorimo. Dakle, razlika u mirovinama i kad bi bila 27%, kad bi sve ove osobe otišle u mirovinu 1.1.2019. godine, ovih 400 ženskih osoba, razlika u mirovinama, odnosno potencijalno opterećenje za proračun Republike Hrvatske za 2019. godinu iznosilo bi 800.000 kuna. Dakle, govorimo o iznosima koji su iz godine godine sve veći, međutim, trenutne gospodarska kretanja, ali isto tako i projekcije gospodarskog rasta u Republici Hrvatskoj dozvoljavaju ovdje danas vrlo kratko i jednostavno poručiti hrvatskoj javnosti, dakle nitko u narednom razdoblju po pitanju mirovina neće biti zakinut. Ono što svakako valja istaknuti jeste činjenica da kraj sljedećeg desetljeća očekujemo situaciju, odnosno trenutak kada će mirovine iz dvostupne scheme, dakle kombinirane prvi i drugi stup, biti temeljem kapitalizirane štednje i uz projekcije dosadašnjeg, recimo do takvog prinosa mirovinskih fondova, veće nego što su bile u prvom stupu. I to je ono što će zapravo ukazati na jako dugoročnu održivost ovakvog dvostupnog sustava u Republici Hrvatskoj. Možete li se moram na jedan sastanak, Ana, jedno kratko pitanje. Evo, zašto ste odlučili o ovim državnim temama iz resora vašeg ministarstva govoriti u stranačkim prostorijama? Pa i razlog je vrlo jednostavan. Ja sam član Vlade Republike Hrvatske iz redova Hrvatske demokratske zajednice, isto tako i član središnjeg odbora Hrvatske demokratske zajednice. Ja vjerujem da su to dobro kada. Ali zašto više su pitanja, stječe se da zloporabe u ime stranke? Ja to nikako ne bih rekao. Koji je prosječan iznos te mirovine koje će se isplaćivati prema stavarom? Prosječan iznos mirovine koja se već isplaćuje. Prosječan iznos mirovine koja se već isplaćuje ukoliko se ne varam, a uistinu ja bih vas molio da uputite upit na Hrvatski zavod za mirovinsko osiguranje, ne znam točan podatak, ali ukoliko se ne varam, prosječan iznos mirovine za ovih 6815 osoba je negdje oko 2800. I on se kontinuirano isplaćuje već godinu. Ne bih volio da tu bude bilo kakve zabune. Dakle, kao što sam već rekao, naglasit ću još jednom, ovi iznosi o kojima govorimo, odnosno isplate koje će uslijediti, jesu iznosi za 2007. i naredne godine, a koji su kumulirani temeljem činjenice da zahtjevi nisu bili rješavani na vrijeme. Hvala vam svima zahvaljujem.